Draga djeco i odrasli, plesati hoki-poki može biti zabavno i vi možete zaplesati sa mnom i osmisliti svoju koreografiju. A sada slijedi stavi desnu ruku vanti, stavi desnu ruku vanti, stavi desnu ruku naprijed i protresi sebi sam. Učini hoki-poki i dodirni ti svoj nos, u tome je i cijeli štos. Stavi lijevu ruku vanti, stavi lijevu ruku vanti, stavi lijevu ruku naprijed i protresi sebi sam. Učini hoki-poki i dodirni ti svoj nos, u tome je i cijeli štos. Stavi desnu nogu vanti, stavi desnu nogu vanti, stavi desnu nogu naprijed i protresi sebi sam. Učini hoki-poki i dodirni ti svoj nos, u tome je i cijeli štos. Stavi lijevu nogu vanti, stavi lijevu nogu vanti, stavi lijevu nogu naprijed i protresi sebi sam. Učini hoki-poki i dodirni ti svoj nos, u tome je i cijeli štos. Stavi svoju glavu vanti, stavi svoju glavu vanti, stavi svoju glavu naprijed i protresi sebi sam. Učini hoki-poki i dodirni ti svoj nos, u tome je i cijeli štos. Stavi cijelog sebe vanti, stavi cijelog sebe vanti, stavi cijelog sebe naprijed i protresi sebi sam. Učini hoki-poki i dodirni ti svoj nos, u tome je i cijeli štos. Učini hoki-poki, učini hoki-poki, učini hoki-poki, u tome je i cijeli štos. Učini hoki-poki, učini hoki-poki, učini hoki-poki, u tome je i cijeli štos. to. A sada kad smo zaplesali, htjela bih reći o tome koliko je pjesma pozitivna i poticajna za djecu svih vrtićkih dobi od 1 pa do 6 godine. Za djecu starije dobi, znači poticajna je, potiču na aktivnost, na kretanje, na gibanje, na akciju. Može se koristiti kao poticajna aktivnost prije jutarnje tjelovježbe ili za vrijeme jutarnje tjelovježbe. Također se može koristiti, a za jednogodišnjake isto tako potiče ih na aktivnost, na kretanje, znači potiče razvoj motorike i koordinacije, a uz to pjesmu mogu učiti, imenovati i prepoznavati dijelove tijela, uz to što ih je potrebno, znači još taktilni doživljaj svoga tijela, da bi bolje spoznali i razumjeli sebe, svoje tijelo u prostoru.